Papa Leon XIV. Izazvao je val nevjerice i strahopoštovanja diljem katoličkog svijeta, kada je prošlog mjeseca iznio zapanjujuće otkriće o stanju tijela blaženoga Karla Akutisa. Ova vijest, koja se proširila brže od šumskog požara kroz društvene mreže i tradicionalne medije, nije samo privukla pozornost milijuna vjernika, već je također postavila temeljna pitanja o odnosu između svetosti i fizičkih manifestacija u modernom svijetu vjere. Prema riječima svjedoka koji su bili prisutni tijekom papine objave, atmosfera u bazilici Svete Marije Anđeoske u Asizu bila je gotovo opipljiva od napetosti, dok je Sveti Otac prilazio oltaru, gdje je Karlo pokopan. Izraz na papinom licu, kako su mnogi kasnije opisivali, bio je mješavina dubokog poštovanja i božanskog strahopoštovanja, nagovještavajući da će uslijediti nešto izvanredno i bez presedana u modernoj katoličkoj povijesti. Nitko od prisutnih nije mogao predvidjeti razmjere ovog otkrića, koje će uskoro pokrenuti novu eru hodočašća u Asiz i potaknuti globalni razgovor o Božjoj prisutnosti u našem tehnološki naprednom svijetu. Posebno značajno bilo je vrijeme ove objave, koje se podudaralo s rastućom duhovnom krizom među mladima, pružajući tako neočekivani most između tradicionalne vjere i digitalne generacije, koja sve više traži autentičnost i smisao. Dok su prve fotografije i izvješća počeli kružiti internetom, teolozi, znanstvenici i obični vjernici počeli su analizirati svaki detalj papine objave, tražeći dublje značenje iza njegovih pažljivo odabranih riječi. Za mnoge, ovo nije bio samo još jedan slučaj čudesnog očuvanja, već snažan znak da u našem sekulariziranom svijetu postoje stvari koje nadilaze znanstveno objašnjenje i pozivaju nas na dublje promišljanje o transcendentnom. Ovaj trenutak označio je prekretnicu za katoličku crkvu u 21. stoljeću, stvarajući novu točku susreta između drevnih vjerskih tradicija i suvremenih izazova. Kao što su mnogi komentatori kasnije primijetili, Papa Leon XIV. Nije samo otkrio istinu o Karlovom tijelu. On je otvorio vrata razgovoru koji će vjerojatno trajati desetljećima, izazivajući nas da preispitamo naše razumijevanje svetosti, čudesa i Božje prisutnosti u digitalnom dobu. Karlo Akutis nije bio prosječan tinejdžer s početka 21. stoljeća. Bio je izvanredan mladić čiji je kratak život od samo 15 godina ostavio neizbrisiv trag u srcima milijuna ljudi diljem svijeta. Rođen 3. svibnja 1921. u Londonu talijanskim roditeljima, odrastao je u Milanu, gdje je razvio dvije naizgled oprečne strasti: duboku ljubav prema katoličkoj crkvi i fascinaciju mogućnostima koje pruža internet i računalna tehnologija. Ono što je činilo Karla toliko izvanrednim bila je njegova sposobnost da integrira te dvije sfere na način koji je bio gotovo proročanski za njegovo vrijeme. Dok su mnogi crkveni vođe tek počinjali shvaćati potencijal interneta, ovaj je dječak već stvarao web stranice posvećene dokumentiranju euharistijskih čuda, razvijajući virtualne izložbe koje su privlačile posjetitelje iz cijelog svijeta i koristeći društvene medije za širenje evanđeoske poruke s entuzijazmom i autentičnošću koja je rezonirala s njegovim vršnjacima. Karlova svakodnevna pobožnost bila je jednako impresivna kao i njegove tehničke vještine. Svakodnevno je prisustvovao misi i molio krunicu, često govoreći da je Euharistija njegova autocesta do neba. Njegova majka Antonija Salzano kasnije je svjedočila kako je njen sin pokazivao izuzetnu duhovnu zrelost od najranije dobi, često iznenađujući odrasle svojom teološkom pronicljivošću i praktičnom primjenom kršćanskih načela u svakodnevnom životu među svojim vršnjacima i u lokalnoj zajednici. Kada je Karlo u listopadu 2006. iznenada preminuo od agresivne leukemije, vijest o njegovoj smrti proširila se među tisućama ljudi koji su ga poznavali osobno ili kroz njegov digitalni apostolat. Ono što je uslijedilo bilo je neočekivano. Spontani rast štovanja i izvješća o čudesnim zagovorima pripisanim njegovom zagovoru, što je potaknulo katoličke vlasti da pokrenu postupak za njegovu beatifikaciju već 2013. godine, neobično brzo za moderne standarde. Beatifikacija Karla Akutisa 10. listopada 2020. označila je prekretnicu u povijesti crkve. Bio je prvi pripadnik milenijske generacije
koji je dobio taj status, postavši tako most između drevne tradicije i suvremene kulture. Njegova službena titula Blaženi potvrdila je ono što su mnogi već vjerovali, da je ovaj tinejdžer u trapericama, tenisicama i s kišobranom koji je volio nogomet i video igre, istovremeno živio herojskim kršćanskim životom koji je dostojan nasljedovanja. Papa Franjo ga je opisao kao uzor svetosti u digitalnom dobu, ističući kako je Carlo pokazao da internet može biti prozor kroz koji možemo vidjeti ljepotu neba kada se koristi za služenje drugima i širenje evanđelja. Ova karakterizacija nagovijestila je budući značaj Karla kao zaštitnika internetskih aktivnosti i primjera mladima kako tehnologija može biti sredstvo za produbljivanje, a ne odbacivanje duhovnog života. Fenomen neraspadnutih tijela svetaca predstavlja jedan od najfascinantnijih i najmisterioznijih aspekata katoličke tradicije, pojava koja stoljećima intrigira i vjernike i skeptike. Ovi slučajevi, u kojima tijela određenih pojedinaca ne pokazuju uobičajene znakove raspadanja nakon smrti, tradicionalno su smatrani mogućim znakom svetosti, iako crkva uvijek pristupa takvim pojavama s oprezom i temeljitom znanstvenom istragom prije nego što donese bilo kakve zaključke o njihovoj prirodi ili značenju. Kroz povijest dokumentirano je više od 100 slučajeva svetaca, čija su tijela pronađena u stanju koje nadilazi uobičajene procese raspadanja, uključujući dobro poznate primjere poput svete Bernardice Soubirous, svetog Ivana Bosca i svetog Charbela Maklufa. U mnogim od ovih slučajeva, tijela su pronađena netaknuta desetljećima ili čak stoljećima nakon smrti, često bez primjene bilo kakvih metoda konzerviranja, u uvjetima koji bi normalno ubrzali proces raspadanja, što predstavlja znanstvenu enigmu koja nadilazi standardna objašnjenja. Katolička crkva razvila je strog protokol za procjenu takvih slučajeva, koji uključuje detaljne medicinske preglede od strane neovisnih stručnjaka, dokumentiranje svih okolnosti ekshumacije i ponovnog pokopa, te praćenje stanja tijela tijekom vremena. Važno je napomenuti da sama neraspadnutost tijela nikada nije dovoljna za proglašenje nekoga svetim. To je samo jedan od mnogih faktora koji se uzimaju u obzir tijekom dugotrajnog i složenog postupka kanonizacije, koji primarno istražuje krepost, vjeru i utjecaj na druge tijekom života kandidata. Znanstvenici su predložili različita prirodna objašnjenja za ovu pojavu, od specifičnih uvjeta u grobnicama koje mogu dovesti do prirodne mumifikacije, do rijetkih biokemijskih stanja koja mogu usporiti raspadanje. Međutim, u brojnim dobro dokumentiranim slučajevima, uključujući i onaj Karla Akutisa, standardna znanstvena objašnjenja nisu dovoljna da u potpunosti objasne stanje tijela, posebno kada se uzmu u obzir faktori poput vlage, temperature i drugih okolišnih uvjeta koji bi trebali promicati, a ne spriječavati, prirodne procese nakon smrti. Za vjernike ova pojava često predstavlja opipljiv znak Božje intervencije i potvrdu svetosti osobe, podsjećajući na teološku doktrinu o uskrsnuću tijela i konačnom pobjedom nad smrću kroz Krista. Neraspadnuto tijelo također služi kao snažan podsjetnik na katoličko vjerovanje u svetost i vrijednost ljudskog tijela, koje nije samo privremeni kontejner za dušu, već integralni dio ljudske osobe stvorene na Božju sliku, predodređene za vječni život. Za mnoge teologe, posebna kvaliteta neraspadnutih tijela nije toliko u fizičkom fenomenu samom po sebi, koliko u njegovom duhovnom značenju. Ovi slučajevi pozivaju vjernike da razmotre vlastitu smrtnost i krajnju sudbinu, potičući dublju kontemplaciju o misteriju života poslije smrti i Božjem obećanju transformacije našeg smrtnog tijela u slavno tijelo kroz uskrsnuće. U slučaju Karla Akutisa, ova duhovna dimenzija dobiva dodatni značaj u kontekstu digitalnog doba, koje često marginalizira fizičko u korist virtualnog. Vatikanska komisija, sastavljena od eminentnih liječnika, patologa i forenzičkih stručnjaka, provela je seriju rigoroznih ispitivanja tijela Karla Akutisa pod najvećom tajnošću, koristeći najsuvremeniju medicinsku tehnologiju. Prema izvorima bliskim istrazi, proces je bio bez presedana po svojoj temeljitosti, kombinirajući tradicionalne metode procjene s naprednim tehnikama skeniranja i biokemijske analize, koje nisu bile dostupne tijekom prethodnih istraživanja neraspadnutih tijela svetaca kroz povijest crkve.
Prvi rezultati koji su procurili u javnost izazvali su iznenađenje čak i među najiskusnijim članovima komisije, od kojih su mnogi pristupili istraživanju sa zdravom dozom znanstvenog skepticizma. Detaljne CT snimke i magnetska rezonanca otkrile su unutarnje organe u stanju očuvanosti, koje je okarakterizirano kao medicinski neobjašnjivo, s tkivnim strukturama koje su zadržale integritet daleko izvan očekivanog vremenskog okvira, čak i uzimajući u obzir najbolje metode balzamiranja, koje u ovom slučaju nisu bile primijenjene. Posebno fascinantno otkriće bilo je stanje Karlovog srca, koje je prema riječima jednog kardiologa koji je sudjelovao u istrazi, zadržalo izvanrednu elastičnost i strukturalnu cjelovitost. Mikroskopska analiza uzoraka tkiva pokazala je minimalne znakove celularne degradacije, koja bi trebala biti daleko uznapredovala nakon više od 15 godina od trenutka smrti, što je potaknulo jednog člana komisije da navodno izjavi kako je ovo izvan domene trenutnog medicinskog razumijevanja. Dva neovisna laboratorija provela su opsežnu toksikološku i biokemijsku analizu, tražeći tragove bilo kakvih prirodnih ili umjetnih tvari koje bi mogle objasniti izuzetno stanje očuvanosti. Njihovi zaključci, koji su kasnije uključeni u službeno izvješće podneseno papi Leonu XIV, jednoglasno su potvrdili odsutnost bilo kakvih kemijskih agensa za konzerviranje ili drugih supstanci koje bi mogle umjetno odgoditi prirodne procese razgradnje, eliminirajući time jednu od najčešćih znanstvenih alternativnih objašnjenja za fenomen neraspadnutosti. Možda najintrigantniji aspekt medicinske istrage bilo je otkriće neobjašnjive energetske aktivnosti oko tijela, dokumentirane sofisticiranim instrumentima dizajniranim za mjerenje elektromagnetskih polja i drugih fizičkih fenomena. Ovi nalazi, iako preliminarni i predmet daljnjih istraživanja, potaknuli su neke znanstvenike da predlože radikalnu hipotezu o mogućem biofizičkom potpisu svetosti. Ideju da duboka duhovnost i moralna izvrsnost mogu uzrokovati mjerljive promjene u fizičkom tijelu koje se manifestiraju čak i nakon smrti. Nakon godinu dana iscrpnog ispitivanja, komisija je pripremila detaljan izvještaj od preko 1000 stranica, koji je predan direktno Svetoj stolici s preporukom za daljnji postupak. Iako cjeloviti sadržaj ovog dokumenta ostaje povjerljiv, izvori iz Vatikana sugeriraju da su njegovi zaključci bili dovoljno izvanredni da potaknu papu na osobni pregled slučaja i konačnu odluku da otkrije istinu svijetu, priznajući istovremeno i znanstvenu enigmu i duhovnu dimenziju, koja nadilazi čisto materijalistička objašnjenja. Sestra Marija Giovanna Benediktinka s više od 40 godina službe u samostanu pored Asiza bila je među prvima koji su pozvani svjedočiti otvaranju Karlove grobnice prije službenog pregleda komisije. Njezino svjedočanstvo, zabilježeno u privatnom dnevniku koji je kasnije postao dio službene dokumentacije, opisuje trenutak otvaranja kao iskustvo koje mijenja život, ispunjeno neočekivanim mirisom cvijeća, koji se širio prostorijom usprkos hermetički zatvorenom lijesu i dugom vremenskom razdoblju koje je prošlo od pokopa. Monsignor Eduardo Vincenti, koji je nadgledao proces kao vatikanski predstavnik, kasnije je u rijetkom intervjuu za katoličke medije priznao da je bio pripremljen na standardni protokol ekshumacije, očekujući uobičajene postupke za rukovanje posmrtnim ostacima. Umjesto toga suočio se s prizorom koji ga je ostavio bez riječi, tijelo mladića koje je izgledalo kao da samo spava, s očuvanim bojama kože i fleksibilnošću udova koja je bila nezamisliva za nekoga tko je umro prije toliko godina. Dr. Alessandra Moretti, forenzička patologinja s 30 godina iskustva u radu s posmrtnim ostacima, bila je pozvana kao neovisna stručnjakinja da pruži preliminarnu procjenu. U svom službenom izvješću, koje je kasnije djelomično objavljeno uz dopuštenje Vatikana, priznala je da je njezino profesionalno iskustvo bilo nedovoljno za objašnjenje onoga što je vidjela. Kao znanstvenica, suočena sam s fenomenom koji izaziva moje razumijevanje prirodnih procesa razgradnje i traži od mene da proširim svoj konceptualni okvir. Fra Antonio Bellucci, koji je bio Karlov duhovni mentor tijekom posljednjih godina njegovog života, bio je vidno emotivan tijekom svjedočenja koje je dao vatikanskim istražiteljima. Kad sam ugledao njegovo lice,
Identično onom koje pamtim iz naših posljednjih razgovora. Doživio sam to kao duhovnu potvrdu onoga što sam uvijek znao. Da je Carlo bio izvanredna duša, čija je svetost bila vidljiva već tijekom njegovog kratkog života među nama. Izjavio je dodajući da je osjetio neobjašnjivu toplinu kada je položio ruku blizu tijela. Posebno dirljivo bilo je svjedočanstvo Carlove majke, Antonije Salzano, koja je dobila posebnu dozvolu da bude prisutna tijekom jednog dijela preliminarnog pregleda. Prema prisutnim svjedocima, njezina početna zabrinutost o tome kako će podnijeti pogled na tijelo svoga sina nakon toliko godina pretvorila se u izraz mirnog divljenja i zahvalnosti. To je moj Carlo, ali istovremeno i više od njega, navodno je rekla kroz suze, objašnjavajući kasnije da je osjetila prisutnost koja nadilazi fizičko i duboku potvrdu da je njezin sin doista na poseban način povezan s božanskim. Jedan od tehničara zaduženih za dokumentiranje procesa, koji je želio ostati anoniman, kasnije je povjerio bliskom prijatelju da je tijekom fotografiranja tijela doživio niz tehničkih anomalija s opremom koja je inače besprijekorno funkcionirala. Pokušavao sam ostati objektivan i profesionalan, ali nakon trećeg kvara na kameri u trenutku kad sam fokusirao Carlovo lice, morao sam priznati sam sebi da svjedočim nečemu što nadilazi uobičajeno iskustvo, navodno je rekao, dodajući da su finalne fotografije imale kvalitetu svjetlosti koju nije mogao objasniti nikakvim tehničkim parametrima korištene opreme. Papa Leon XIV. Odabrao je simboličan datum, blagdan Corpus Christi, tijelovo, za objavu svojih nalaza o tijelu Carla Acutisa, stvarajući time snažnu teološku poveznicu između Euharistije, koju je Carlo duboko štovao, i fenomena njegovog neraspadnutog tijela. Govoreći pred prepunom bazilikom Svetog Petra, Papa je započeo svoje obraćanje riječima koje će kasnije biti citirane u bezbroj članaka, propovjedi i teoloških rasprava. Svjedočimo trenutku u kojem vječnost dodiruje vrijeme, a nevidljivo postaje vidljivo kroz tijelo mladića koji je živio za Krista. Za središnji dio papine izjave, koji je izazvao najintenzivnije reakcije, odnosio se na njegovu karakterizaciju Carlovog stanja kao znaka za naše vrijeme, koji predstavlja most između materijalnog i duhovnog, između fizičkog i metafizičkog, između znanosti i vjere. Koristeći neočekivano izravan jezik, Papa je izjavio: znanstvena istraživanja potvrdila su izvanrednu prirodu očuvanosti Carlovog tijela, koja nadilazi prirodna objašnjenja, pozivajući nas da priznamo prisutnost nečega ili nekoga što nadilazi granice našeg materijalističkog razumijevanja stvarnosti. Možda najkontroverzniji aspekt papine objave bio je njegov direktni izazov sekularnom svijetu, kada je ustvrdio: u vremenu kada mnogi traže dokaze Božje prisutnosti, ovo tijelo postaje svojevrsna ikona, ne kao objekt za obožavanje, već kao znak koji usmjerava naše poglede prema transcendentnoj stvarnosti. Ove riječi izazvale su trenutne reakcije, od dubokog odobravanja među vjernicima do skeptičnih kritika u sekularnim medijima, koji su tvrdili da Vatikan koristi emotivnu priču o mladom svetniku za promicanje nadnaravnih narativa u znanstvenom dobu. Diplomatski krugovi zapazili su da je Papa pažljivo uravnotežio svoje izjave, naglašavajući da crkva ne traži senzacionalizam niti proglašava čuda olako, te da glavni znak Carlove svetosti ostaje njegov izvanredan život ljubavi prema Bogu i bližnjemu, a ne fizičko stanje njegovog tijela. Ovim pristupom Leon XIV. Pokazao je suptilnu mudrost, istovremeno potvrđujući tradicionalna katolička vjerovanja o svetosti i čudima, dok je priznao važnost znanstvenog ispitivanja i izbjegao pretjerane ili nepromišljene tvrdnje, koje bi mogle narušiti kredibilitet crkve. Vatikanski insajderi kasnije su otkrili da je papin govor prošao kroz 12 različitih nacrta s intenzivnim konzultacijama između teologa, znanstvenika i komunikacijskih stručnjaka. Ovi izvori navode da je Leon XIV. Osobno inzistirao na uključivanju rečenice koja je postala ključna za razumijevanje njegove poruke. U Carlovom tijelu vidimo odraz istine koju je on živio, da naša tijela nisu samo privremene posude, već su predodređena za vječnost, transfigurirane kroz milost koja započinje djelovati već sada, u ovom životu.
Reakcije na papinu izjavu bile su trenutne i intenzivne, stvarajući valove diljem religijskih i sekularnih zajednica širom svijeta. Dok su konzervativni katolički krugovi prihvatili objavu kao dugo očekivanu potvrdu nadnaravne dimenzije vjere u pretjerano racionalističkom svijetu, progresivniji glasovi unutar crkve oprezno su naglašavali potrebu za balansiranim tumačenjem koje ne zanemaruje vrijednost znanstvenog istraživanja. Izvan crkve, spektar reakcija bio je jednako širok, od poštovanja prema papinoj promišljenosti među mnogim nekatoličkim vjerskim vođama do otvorenog skepticizma među ateističkim i agnostičkim komentatorima. U tjednima nakon papine objave, mali talijanski grad Asis doživio je nezapamćen priljev posjetitelja iz svih krajeva svijeta, stvarajući logistički izazov za koji lokalne vlasti priznaju da ih je zatekao potpuno nespremne. Uski srednjovjekovni ulici koji vode do svetišta odricanja, gdje je izloženo Karlovo tijelo, postali su rijeke ljudi svih dobi, nacionalnosti i društvenih slojeva, čekajući satima za priliku da provedu nekoliko trenutaka u prisutnosti mladog sveca interneta. Statistike koje je objavio turistički ured Asiza pokazuju povećanje broja posjetitelja od nevjerojatnih 1200% u usporedbi s istim razdobljem prethodne godine, s projekcijama koje predviđaju da bi više od 2 milijuna hodočasnika moglo posjetiti grad prije kraja godine. Ova eksplozija religioznog turizma transformirala je lokalnu ekonomiju, stvarajući tisuće novih radnih mjesta, ali istovremeno postavlja ozbiljna pitanja o održivosti infrastrukture malog grada i očuvanju njegovog jedinstvenog duhovnog i kulturnog nasljeđa povezanog sa Svetim Franjom Asiškim. Posebno je upečatljiv demografski profil novih hodočasnika, za razliku od tradicionalnog uzorka religijskog turizma koji privlači pretežno stariju populaciju. Više od 60% posjetitelja Karlovog svetišta su mladi ljudi između 15 i 30 godina, od kojih mnogi opisuju svoje putovanje kao digitalno inspiriranu duhovnu potragu. Društvene mreže preplavile su hashtag Dalbara Digital Saint s milijunima objava koje dokumentiraju osobna iskustva hodočasnika, stvarajući virtualni fenomen koji je paralelno pratio fizičko hodočasničko iskustvo, savršeno utjelovljujući Karlovu viziju korištenja tehnologije za duhovne svrhe. Crkva je bila prisiljena brzo prilagoditi protokole za posjet svetištu, produljujući radno vrijeme, organizirajući virtualni sustav rezervacija i postavljajući velike ekrane u okolnim trgovima koji omogućuju tisućama ljudi istovremeno sudjelovanje u liturgijama i molitvama. Volonterska organizacija Prijatelji Karla Akutisa, sastavljena uglavnom od mladih katolika vještih u tehnologiji, razvila je sofisticirani sustav potpore hodočasnicima, uključujući aplikaciju koja pruža duhovne vodiče, informacije o logistici i platformu za dijeljenje osobnih iskustava i svjedočanstava. Među najdirljivijim aspektima ovog fenomena su brojna izvješća o duhovnim i fizičkim ozdravljenjima koja se događaju među hodočasnicima. Dr. Giovanni Marchesi, liječnik koji je dobrovoljno uspostavio kliniku u blizini svetišta, dokumentirao je više od 100 slučajeva koje karakterizira kao medicinski zanimljive, uključujući nekoliko koji pokazuju znakove koji bi mogli opravdati daljnju istragu kao potencijalna čuda. Kao znanstvenik, pristupam ovim slučajevima s oprezom i metodološkom strogošću, izjavio je, ali kao vjernik ne mogu zanemariti obrazac ozdravljenja koji prati duhovne trenutke duboke vjere i povezanosti s Karlom. Monsignor Paolo Vertucci, vatikanski službenik zadužen za koordinaciju protokola oko svetišta, opisao je atmosferu koja prevladava među hodočasnicima kao jedinstvenu kombinaciju tradicionalne religioznosti i suvremenog iskustva. Vidimo mlade ljude koji istovremeno mole krunicu i dijele svoje iskustvo uživo putem društvenih mreža, primijetio je. Karlo bi se sigurno nasmijao vidjevši kako se njegova dva svijeta, duboka euharistijska pobožnost i digitalna komunikacija, savršeno stapaju u životima nove generacije vjernika koji dolaze častiti njegovo nasljeđe. Kada je Carlo Acutis prije gotovo 2 desetljeća izjavio da internet može biti prozor prema nebu ako se koristi kao sredstvo za približavanje ljudi Bogu, malo tko je mogao predvidjeti proročansku prirodu njegove vizije
koja se sada ostvaruje na načine koji nadilaze i njegova maštovita predviđanja. Mladi programer koji je samostalno kreirao web stranice, dokumentirajući euharistijska čuda diljem svijeta, bio je pionir koncepta digitalne evangelizacije, u vrijeme kada je Katolička crkva tek počela razmatrati potencijale interneta za širenje vjere. Nakon papine objave o stanju njegovog tijela, Karlovo digitalno nasljeđe doživjelo je eksponencijalni rast interesa s njegovim izvornim web stranicama koje sada bilježe više od 1.000.000 posjeta dnevno i prijevode na više od 50 jezika. Posebno je fascinantna činjenica da se ova tehnološka infrastruktura koju je dizajnirao tinejdžer prije 20 godina pokazala izvanredno skalabilnom i prilagodljivom suvremenim web standardima, što stručnjaci za digitalne tehnologije opisuju kao tehničko čudo samo po sebi i dokaz Karlove izvanredne vizije i tehnološke intuicije. Vatikanska dikasterija za komunikacije pokrenula je ambiciozan projekt digitalizacije i očuvanja Karlovog kompletnog tehnološkog rada, stvarajući digitalni arhiv Karla Akutisa, koji služi kao obrazovni resurs za nove generacije katoličkih programera i digitalnih evangelizatora. Karlo nije samo koristio internet za širenje vjere, on je anticipirao fundamentalne promjene u komunikacijskoj paradigmi koje sada oblikuju našu kulturu, objašnjava kardinal Miguel Sanchez, predsjednik dikasterije. Njegov pristup integraciji tehnologije i duhovnosti predstavlja model za crkvu 21. stoljeća. Možda najrevolucionarniji aspekt Karlovog digitalnog nasljeđa je način na koji je premostio naizgled nepremostivi jaz između tradicionalne katoličke pobožnosti i digitalne kulture. U Karlovom životu i radu vidimo harmoničnu sintezu duboke euharistijske pobožnosti i tehnološke inovacije, objašnjava dr. Sofia Lombardi, profesorica digitalne teologije na Gregorijanskom sveučilištu u Rimu. On nam pokazuje da autentična duhovnost ne samo da može preživjeti u digitalnom okruženju, već može koristiti njegove specifične karakteristike za stvaranje novih oblika zajedništva i transcendentnog iskustva. Mnoge škole i župe diljem svijeta počele su implementirati Akutis model digitalnog učeništva, integrirajući Karlove principe u obrazovne i pastoralne programe. Ovi programi naglašavaju njegovu temeljnu filozofiju da tehnologija nije samo alat već i svojevrsni digitalni teritorij koji zahtijeva prisutnost autentičnih svjedoka vjere. Karlo nas uči da nije dovoljno samo prebaciti tradicionalne sadržaje u digitalni format, objašnjava sestra Marija Elena, koordinatorica jednog takvog programa u Madridu. Umjesto toga, moramo razumjeti jedinstvenu kulturu digitalnog prostora i naučiti govoriti njegovim jezikom. Karlova vizija interneta kao misijskog teritorija danas se realizira kroz sofisticirane digitalne inicijative koje kombiniraju naprednu tehnologiju s dubokom teologijom. Od virtualne stvarnosti koja omogućuje hodočašće na sveta mjesta, do aplikacija koje integriraju tradicije kontemplativne molitve s digitalnim iskustvom, granice između fizičkog i virtualnog, duhovnog i tehnološkog postaju sve propusnije. Karlo je intuitivno razumio da tehnologija može biti sakramentalna u širem smislu te riječi, vidljivi znak nevidljive stvarnosti, objašnjava teolog dr. Robert Chen, dodajući da neraspadnutost njegovog fizičkog tijela postaje snažna metafora za trajnost njegovog digitalnog nasljeđa. Izvanredno otkriće o Karlovom tijelu nije samo fascinantna priča koju trebate pratiti, to je poziv na duboku osobnu transformaciju koja može započeti upravo sada, u vašem životu. U svijetu zasićenom prolaznim informacijama i površnim sadržajima, ova priča o mladiću koji je živio i umro izvanrednim intenzitetom vjere nudi rijetku priliku za autentično duhovno buđenje. Zastanite na trenutak i zapitajte se, što ako je ovo više od zanimljive vijesti? Što ako je to osobna poruka upućena upravo vama? Razmislite kako bi vaš svakodnevni život mogao izgledati kad biste, poput Karla, integrirali duboku duhovnost sa svojim svakodnevnim aktivnostima i pasijama. On nije odvojio svoj religiozni život od svoje ljubavi prema računalima, sportu ili prijateljstvima. Umjesto toga, sve je te elemente prožeo istom predanošću Bogu, stvarajući jedinstveni životni mozaik koji je postao njegova osobna staza prema svetosti.
Vaš put bi mogao izgledati drugačije u detaljima, ali temeljni princip ostaje isti. Svetost nije rezervirana za samostane i pustinjake, već je dostižna upravo u sredini vašeg užurbanog, tehnološki povezanog života. Karlova priča posebno snažno odzvanja s izazovima s kojima se suočavamo u digitalnom dobu, osjećajem izolacije usred povezanosti, potragom za autentičnošću u svijetu filtera i algoritama, žudnjom za trajnim značenjem u kulturi trenutačnog zadovoljstva. Njegovo neraspadnuto tijelo postaje snažan podsjetnik da postoje istine koje nadilaze prolazne trendove i mišljenja, vrijednosti koje ostaju netaknute protokom vremena. U svijetu koji konstantno dovodi u pitanje postojanje apsolutnih istina, Carlo nam nudi opipljiv dokaz da neki principi doista prolaze test vremena. Nemojte samo pasivno konzumirati ovu priču, dopustite joj da vas izazove i inspirira na konkretnu akciju. Možda je to posvećivanje 15 minuta dnevno tišini i molitvi, možda je stvaranje digitalnog sadržaja koji će širiti pozitivne vrijednosti, možda je to jednostavno svjesna odluka da svoje tehnološke vještine koristite za izgradnju zajednice umjesto za izolaciju. Carlo je pokazao da svaki talent, svaki interes, svaka strast može postati sredstvo za izražavanje ljubavi prema Bogu i služenje drugima, a vi imate jedinstvenu kombinaciju darova koje svijet očekuje. Razmislite o mogućnosti da posjetite Carlovo svetište u Asizu, bilo fizički ili kroz virtualne platforme koje su razvijene upravo za povezivanje ljudi s njegovim nasljeđem. Tisuće ljudi svjedoče o transformativnoj snazi tog iskustva, opisujući osjećaj povratka kući i jasnoće svrhe koji ih je pratio dugo nakon povratka u svakodnevni život. Ako takvo putovanje trenutno nije moguće, povežite se s lokalnom ili online zajednicom inspiriranom Carlovim primjerom, možda kroz župne programe, društvene mreže ili inicijative digitalnog apostolata koje nose njegov pečat. Najviše od svega, dopustite da vas ova priča potakne na dublju refleksiju o vlastitoj smrtnosti i baštini koju ćete ostaviti. Carlo je živio samo 15 godina, a ipak je njegov utjecaj nastavio rasti dugo nakon njegove fizičke smrti, kroz živote koje je dodirnuo, projekte koje je pokrenuo i primjer koji je ostavio. Njegovo neraspadnuto tijelo možda je izvanredan znak, ali njegova prava ostavština je u načinu na koji je živio, intenzivno, autentično, s očima istovremeno usmjerenim prema nebu i čvrsto utemeljenim u izazovima svog vremena. Upravo sada imate priliku početi graditi sličnu ostavštinu, koja će trajati daleko nakon vašeg vremena na zemlji. Ne odgađajte, kliknite odmah na poveznicu ispod za pristup potpunom dokumentu s detaljima o ovom izvanrednom otkriću i praktičnim koracima za implementaciju Carlovih principa u svoj život. Podijelite ovu informaciju s onima koje volite, jer istinska vrijednost svake duhovne istine nije u tome da je zadržimo za sebe, već da je nesebično proširimo. Baš kao što je Carlo koristio tehnologiju da podijeli ono što je smatrao najvažnijim, tako i vi možete postati most koji povezuje ljude s ovom transformativnom pričom u svijetu koji žudi za autentičnošću i trajnim značenjem.